Inri. Iesus Nazarenus Rex Judaiorum. Isus Nazarečanin, kralj židovski. Ovaj se natpis nalazi na križu iznad tijela Isusovog. S tim natpisom su se Rimljani htjeli narugati Isusu, koji je bio optužen da se proglasio sinom Božjim, Mesijom i kraljem Židova, a time se usporedio sa židovskim kraljem Herodom Velikim i rimskim carem Tiberijem, te se suprotstavio vjerskim stajalištima Židova i Rimljana.